Policija ga je zaustavila na Paliću i u njegovom vozilu zatekla trojicu državljana Iraka bez ličnih dokumenata. TT se sumnjiči da ih je prethodno uz novčanu naknadu svojim taksijem dovezao sa područja Sombora u Suboticu, kao i da je potom svojim privatnim automobilom hteo da ih preveze do granice sa Mađarskom kako bi je nedozvoljeno prešli. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Subotici osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu.